glasovanje. Razrješenja sva dosadašnjih radnih tijela grada Živog Zida. Tko je za? Jednoglasno usvojeno. I pod tom točkom B je imenovanje tijela savjeta. Ja kao predsjednik skupštine, odnosno najvećeg tijela grada Tokovog savjeta Živog Zida, zahvaljujem se dosadašnjom suradnji predsjedniku savjeta, svim članovima Skupštine sportskog saveza, svim medijima, svima onima koji su pomogli bar koliko toliko su mogli da dignemo jednu razinu sportskog saveza ove 4 godine na jednu veću razinu, a to je se očito vidi i kroz rad i kroz djela koja su napravljena, evo izvješću predsjednika, da ne bi stalno isto ponavljali. Tako isto zahvaljujem se svima onima koji nisu danas evo, mogli da jedan dobar dio nismo došli na sjednici, a pomogli su u samom dijelu ove 4 godine i ovim putem, ako nisu tu, ja im se zahvaljujem kao svi drugima koji su bili na koji način doprinijeli promociji sportskog saveza, odnosno i grada Živog Zida. Ja kao predsjednik do sada skupštine osjetio sam samo pozitivne stvari što se tiče sporta u Živom Zidu, sam sam bio sportaš, samim tim, znam kako je raditi s klubovi, kako je sve dolazi na osobnoj razini, da možemo pomagati jednim drugima i sve više i više dolazi to na pleća roditelja, gospodarstvenika, svi oni koji pomažu taj sport iz klubove koji djeluju na području Širokog Brijega. Ne smijemo odustati radi svoje djece, radi sporta, imamo infrastrukturu, i treba još, ama baš još, dosta dizni stepenicu. Širokog Brijega je grad sporta, ali ima puno prostora da se napravi i napravi infrastrukture, a i napravi rezultata što tiče samih klubova. Bez sinergije institucija, roditelja, gospodarstvenika, sponzora i na kraju najviše medija, jer su oni jednim dijelom najviše zaslužni što se promovira sami grad Širokog Brijega, svi sportaši koji djeluju u njemu, ne moramo puno napraviti. Evo ja ću toliko, što se tiče mene, prelazimo na imenovanja tijela saveza. Ja bih do sad, što se mene tiče, zahvalio se, a evo i jednom drugom točkom dnevnog reda predložio bih da predsjednika Skupštine sportskog saveza, gospodina Marka Čavara, inače dugogodišnjega i vijećnika, ali jednim dijelom osnivača, evo i škripara i takvo dijelo. Naši domaći momka koji je vezan non stop, što se kaže u sportu. Evo, ako ima drugih prijedloga, slobodno predlažite, tu smo da raspravimo, da predlažemo, kada problem. Ako nema, evo ja ću dati na glasovanje gospodina Čavara. Ko je za? Čavara, slažem se. Gospodine Čava, čestitam, možete nastaviti. Idemo na sljedeću točku dnevnog reda, kod je imenovanje 2 dopredsjednika skupštine. Evo ja predlažem Marinka Jelića i Tihomira Miličevića. Da li ima nekih drugih predloga? Nema. Evo ja bih dao ovo točno glasanje. Ko je za? Protiv, suzdržan, konstatiram da je usvojen. Idemo dalje, imenovanje nadzornog odbora, evo za nadzorni odbor predlažem Josipa Kožula, Zdenka Jelića i Ivana Svobu. Ima drugih prijedloga, ako nema, dajem na glasovanje. Ko je za? Protiv, suzdržan. Stavljam da je imenovan nadzorni odbor. Idemo dalje, imenovan je predsjednik sportskog saveza. Prijedloga. Svi šuti. Pa imamo neko valjda da je, evo ja ću biti slobodan. Opet, ponovo. Iz ovoga izvješća se
kristalno jasno vidi dimenzija koliko je razina i rad Fokol Saza podignut ove 4 godine, tako da nam daje za pravo nekako da možemo još, ajde da kažemo, dati 4 godine gospodinu Zeki da vodi ovaj savez, on to dobro, po meni dosta dobro radio i evo, ja prilavim gospodina Zeki. Ja iskreno želio, jer mislim da ima neke stvari koje treba ispraviti u sportskom savezu. Ima li prijedloga? Imamo 2 prijedloga. Imam Zeljku i... Idemo onda na javno glasovanje. Sad idemo pod redu kako su stizali prijave. Tko je da ima Zeljko ili presjeći kod koji stavlja? Tko je da Nikolina Čomar bude predsjednica sportskog saveza? Konstantina. Ovo je samo ja sve. Po meni djevojka je se kandidirala i htjela je onda reći ko je šta je i šta u svemu tome slome ovaj. Mi sad smo i znamo, mislim da je trebala dobiti priliku da kaže kako vidi taj savez, onda, da li onda glasamo ovaj, za nekakvu strategiju, nekakav plan, a ne samo sad. Možda su ne znam i budi, ne znam šta ona svemu tome vidi. Mislim da je dobro bilo i korektno da sada dobije priliku da kaže kako ona vidi taj savjet, to je potreba da tek onda glasamo o ljudima. Znači za Zeljku znamo što je učinio, ali isto tako nam je ima nekakav plan. Ja bi jako spregodno da na taj način to vidiš. Dobar dan svima, ja sam Nikolina Čolić, predsjednica Hrvatskog čirilnog kluba Široti, najpopinijeg i najorganizajnijeg čirilnog kluba u Bosni i Hercegovini. Inače sad službeno obnašam na funkciju predsjednika Čirilnog saveza Bosne i Hercegovine. Javila sam se za predsjednika, iako iskreno ne očekujem da će biti izabrana, ali javila sam se čisto da ukažem na neke propuste koji ovdje u ovom dnevnom redu nisu ni prikazani. I za dobrobit svih sportaša, ne samo čirilnih sportaša, nego svih sportaša u ovom savezu, mislim da je red da se i ti propusti ovdje spomenu i da se riješi na najbolji mogući način da se isprave te stvari. Eto, iz tog razloga sam se javila čisto da potakne malo razgovor na ovu sličku. Hvala. Da li neko ima neki komentar? Evo ja bih ponovio glasovanje. Znači, znači kandidata Ivana Zeljke, tko je za? Protiv? Suzdržan? Za kandidata Nikolinu Čolak? Za? Evo, nakon podignutih ruku glasovanja možemo konstatirati da Ivan Zeljko novi predsjednik Sportskog saveza. Savjet i preporuku za bilo šta, šta je bilo u okviru, naravno,
mojih mogućnosti. Zahvaljujem vam stvarno još jednom, evo potrudit ćemo se svi zajedno da nastavimo ovaj put koji smo započeli. Što se tiče upravnog odbora, znači upravo jednog od plus predsjednika upravnog odbora, sada je još 6 članova upravnog odbora, znači danas smo evo razriješili sve te ljudi koji su do sada bili stvarno uložili su svoje vrijeme, bili su dolazili su na sjednice, bili su aktivni. Hvala još jedan put na svemu tome što su doprinijeli na to volonterskoj razini Sportskog saveza, jer nije to mala stvar u današnje vrijeme kad su ljudi prezauzeti svojim obavezama, što obiteljskim, što privatnim, teško je naći malo vremena da odvojimo svoje slobodno vrijeme za taj, ajmo reći, širokobriješki sport. Evo, danas smo razriješili, ali neke od tih ljudi bi volio ponovno zadržati, ponovno vidjeti sastav upravnog odbora Sportskog saveza, tako da evo predlažem Viktora Ćorića, Kristijana Crnca, Filipa Lovrića, Dragana Solu, Tonija Galića i Zorana Krkača za nove članove upravnog odbora Sportskog saveza. Hvala vam se predsjednik, da li ima nekih drugih prijedloga? Ako nema, da odbore prijedloge na glasovanje. Tko je za? Protiv, suzdržan. Ako bilo ko ima potrebu, a nije već onaj član, kao član Sportskog saveza, to je jedno društvo svih klubova, sportskih udruga koje djeluju na području grada Širokog Brijega, da volio bi da se prijavi u članstvo, da se učinu, a samim tim da postanu članovi skupštine Sportskog saveza grada Širokog. Mislim da ovdje svi koji ste predstavni svojih klubova, udruga ste već članovi, pa evo buduće ako bude neko htio to postati, da možete prenijeti na taj način da se pošalje jedan zahtjev prema ovom zoru. Ja sam Jozo Mišlić, predsjednik tek od ovog kluba na Ekosu Počeri, pa me zanima, evo, mi smo tek osnovani u ožujku na ove godine, pa me zanima znači obaveze naše i kako u biti funkcionira onaj prijava i... Dobro, evo ovako, ako ste vi kao registrirana udruga ili klub, ne znam na koji ste se način pravno registrirali, znači te podatke o pravnoj registraciji i jedan, ajmo reći, formalan zamolbu za prijem u Sportski savez, dostavit ću tajništvo Sportskog saveza, pa će na sljedećoj sjednici skupštine upravnog odbora to biti razmatrano, naravno, za to posljedno. Ali jeste mi obaveze naše prema savezu, po kotizacije, to znam, da prema federalnom državom imamo onaj... Što se tiče kotizacije, vaša obaveza prema Sportskom savezu, vi toga nemate nikakve, jedino vaša obaveza i mora vam kao ljudska kravaca pozove na skupštinu Sportskog saveza koji ćete biti puno prava član, da se odazovete na to, naravno da dolazite uvijek sa svojim prijedlozima i idejama i da probamo svi zajedno to realizirati. Izbor sportaša godine, na koju osnovu se to bira i zašto je se, znači, ne znam, 27 dana posle izbora gradonačelnik grada Širokog Brijega ispričao našem klubu, a Sportski savez sve što je činio je to da je ukinuo objave našem klubu na svojoj stranici. Pa evo, zanima me da mi neko pojasni šta se ovdje događa. Ako niste upoznati, mi smo osvojili državno prvenstvo, u 3. mjesecu imali smo prijem kod gradonačelnika, ničim izazvan, sam od sebe se ispričao pri svom djecom, meni osobno gradonačelnik, pa evo, zanima me šta se ovdje dešava. Evo ja ću onaj to, znači svi znate kako funkcionira izbor sportaša, znači... Ja se ispričavam, ja prva ne znam. Kako ne znaš da dostaviš svaki put svoje materijale? Javi mi se 3 dana prije isteka roka da dostavim papire, javi mi se na pogrešno ime kluba i na poziv na ovu skupštinu nisam dobila ja službeno, jer ima čovjek upisana neka žena koja nije uopće u vodstvu našeg kluba. Vi ne znate ni ime vaše članice i istu ste pogrešno čitali, već 3. godinu čitate pogrešno na izboru sportaša godine. Ali ja veo moj savjet za buduće da malo dođete pa da malo porazgovaramo. Piše u papirima na prijed, to znači da vi uopće ne čitate papire na prijed. Jel mogu ja da došli? Da. Buduće, moj savjet, znamo raši početka, koliko se trudiš, koliko ulažeš, koliko vremena i truda, sve to cijenim i zato ne želim na ovaj način razgovarati, uniciram na ovaj način preko medija, to što malo prije sam rekao, znači vrata moja, mog ureda, mog telefona, moje kuće su otvorena za sve, za svaki razgovor, za svaku komunikaciju i naravno se može naći načina i rješenja, to će nekako naći. Ja sam ispričala, ja sam vas pozvala 7 dana prije famozne skupštine,
sramotne, mogu slobodno da kažem. Ja sam vas pozvala, bili smo u hotelu Park na Tiću, pozvala sam i rekla sam vam da ne želim da mi se uštete vlastita dica. Mene možete, mene sad i 8 godina oštećujete, ali da proglasite ekipom godine, ekipu koja nema medalje, ostavite prvake države, mislim da je to stvarno sramota. Sramota neviđena. Mislim da imaš pravo na prijedlog kako bi trebalo izgledati, da li će se to usvojiti. Tražila sam vas da sudjelujem, rekli ste mi ja, niste ne pozvali. Samo moment. Znači, funkcionira izbor sportaša, najuspješnijih sportaša grada Širokog Brijega, svim članicama se dostave materijali, da oni dostave uspjehe svojih sportaša, yes. Što klubske, što osobe. Na taj način, to dolazi u savez, to se kompletira sve zajedno, formirala se izborna komisija, koja pregledava sve te materijale i na kraju donosi to odluku predsjednik saveza, ne donosi to odluku predsjednik skupštine, ne donosi to odluku komisiji koja određuje pobjednika bilo kojoj kategoriji što se tiče najuspješnijih sportaša, je 13 ljudi koji glasovanjem jednoglasno, nebitno, donose odluku koja ide kasnije na upravni odbor koji potvrđuje naravno te odluke te komisije. Na taj način to funkcionira. Tako funkcionira u tri. Ako imate, možemo o tome razgovarati, kako bi ti da to dalje funkcionira? Ja sam 20 dana prije skupštine znala rezultate. I zato sam vas zvala, To je kliveta, ti moraš to argumentirati. Druga je stvar, zašto svaki put za skupštine novinari zovu naš klub? Ne možemo pričati. I ljudima sramota šta se dešava. A zašto je to? Mi svaki ima svoj. A evo vi meni da ste jedan sudjelujem na to skupštine, jer mi nećete da pozovete, iako sam nija sportski novinar. Kako te? Nika, ja sam vas pitala ove godine da bude na skupštini, rekli ste mi, bit ćeš pozvana uredno, nitko me zovno nije osim Karla koji je poslao poruku na Facebooku i rekao Nina Josipa Izrba. Pa ja ne znam kako, na koji način. Nisam ti znala kad je skupštine. Niko, Nikolina. Oprosti, ja tebi nisam slao nikom. Poslala su mi poruku da je ostaje na Facebooku. Ja sam od nje imatelj, moću gore u uvijek. Moćete da uđem na Facebooku. Ne, ja ću poslati na kada je na Facebooku. Pa ovo je skupština da treba da riješimo što je problem. Sam što moramo rješavati problema od 4 oka, zašto je ostali klubovi, da možete znaš šta se dobro. Ja sam rekao šta se dobro, na koji način. Ti svake godine dostaviš svoje. Jesi ti svake godine. Svake godine. Svake godine čitati ime koje ne piše papiri. Znači komisija koja o tom odlučuje donese takvu odluku. Ne mogu ja odlučiti u komisiji 30. Ko je u komisiji? Znam se komisiji, po statutu. Na vaše već zna se, recimo imenom i prezimenom, ja ne znam. Evo sad nema koca, ali imamo članove ocjenjivačkog suda koji su to. To su sportski djelatnici. Uzmano se zove neka komisija, ali ja vrlo ne znam ko je u njoj. Evo, sportski djelatnici ima i 6. Ko? To su članovi upravnog odbora saveza, profesori tjelesne i zdravstvene kulture u školama, predstavnici institucija plus sportski novinari. Ime, prezime, mogu dobiti. Možda dobit ćeš sve, nemamo ovdje tu, dobit ćeš nakon članove svečki sport. I nije to stavljeno. Ako bira navodno ta komisija, oni očito ne prate sve sportove nego 4 utvrdu. E, to je već samo dobro. Kategorizacija sportova i svega toga, to su novo. Znači ima pravilnik u kojoj se ne znači. Zašto ste odustali od objave naše kluba na stranici Sportskog saveza? Niste čestitali ni osvojenu titulu državnog prvaka, ni evropskog turnira prije 5 dana, apsolutno ništa. Mislim da objava što se tiče naše stranice, pratimo sve kluba u jednom. Posle izbora sportaša godine, kad sam ja napokon progovorila šta se sve dešava, vi niste ništa objavili o našem klubu, a imali smo veće uspjehe nego kova ovdje. Nemoj tako da govorim. Ja sam sportski novinar pratio uspjehe svih klubova, tako da razumijem se puno toga. I jedna još jedna stvar je zanima. Zanima me na koju osnovu, po kojem principu klubovi dobivaju termine u sportskim dvoranama. Recimo evo sad rukometni klub se bori sa terminima, mi se borimo sa terminima, a recimo jedan tek osnovan tekvando klub koji nema ni upola članova, ako mi je dobio iz čista mira termine u dvorani koja je obećana prvotno našem klubu. Pa me zanima po kojem rangu to ide? Što se tiče Sportskog saveza, Sportski savez nije nadležan na bilo prvoj dvorani u Širokom Brijegu, tako da oni ljudi koji upravljaju Sportski savez na to da... A nije li Sportski savez nadležan da pomaže ti isti klubovima i vodi računa malo o sportskim klubovima? Sigurno da je. Tu smo da pomognemo koliko možemo u okviru naše mogućnosti, ali nismo adresa za postavljanje takvih pitanja što se tiče raspodjele termina i dvorana. Dobro, često to znam da ukažem na propuste koja vi vidite u bliže. Samo da znate, ja mi smo najavili izlazak iz saveta, međutim imali smo skupštine naše klube, odlučili smo da nećemo, nego ćemo javno, dok ovi slušku bute javno ćemo slušati da govorimo sve najbolje. Pa sad. Slažem.
Hvala lijepo. Ja dolazim iz jednog malog sporta koji je netoliko masovan, netoliko popularan, kao nogomet, košarka. I takvih sportova ima širokom vijeku dosta. Naime, što sam želio reći, sredstva koja sam dodijelio tim klubovima drugog ranga, znači osim nogometa i košarke, mi smo doslovno sirotinja koja mora posjačiti za ta sredstva. Bio sam par puta nazočan na izboru sportaša općine Široki Brijeg i Stašice. Tom prilikom je gospodin Ante Sultan tvrtke Sultan Pisa pokušao dati do znanja da bi valjalo napraviti nekakav plan i program na početku radne godine za te klubove. Nemojte me krivo shvatiti, znači dobio mi neka sredstva. Nadimo načina da dođemo do gradonačelnika koji nas je primio u par navrata. Onda je bolji način i način. Vedu da dođete do njegove tajnice Nade, pa da vam spisak stavi sad na trpe gore negdje u vrhu da dobijete nešto, ali nisam nezahvalan. Ono što hoću ja kao Ivan Zavedarić valjalo bi napraviti na početku godine nekakav plan raspodjele tih sredstava. Ja znam da Sportski savez nema ovlast na nekim velikim sredstvima, mi smo dobijali Sportskog saveza koji je bilo mu i opet se zahvaljujem na tome. Ono što je bit svakog sportaša i svakog kluba, imate kod godinu planove treninga, troškove treninga, organiziranje natjecanja u svojoj jurisdikciji i odlaske na natjecanje. Znači, ne možete ništa od toga napraviti ako nemate u vidu nekakva sredstva. Svaki sport, ili većina njih, sami od sebe nisu troška bili koji mogu zaraditi. Znači, evo, ja bih predložio i nastojaću ustrajati na tome da se napravi, da mi kao tijelo, ako treba odemo od gradonačelnika i razgovaramo po tom pitanju. Koliko god ta sredstva da jesu, jer to penik, dva, pet ili bilo koliko, nema veze. Znači, sport sam po sebi ne može preko na sve. Pripreme dalje, jedan, dva, tri, pet, deset, više, manje. Mislim da je to pitanje koje se dotiče jednog dobrog dijela nas, neću duljiti, neki još imaju i obrave, da. Hvala. Hvala, ja se zahvaljujem Zoranu, ja slažem se s jednom prijedlogu. Naš cilj, ajmo reći, plan početka, evo mogu djelovanje u Sportskom savezu, je da je jedan dio taj sredstava što se tiče sporta, financiranja sporta u Širokom Brijegu, ide kroz Sportski savez u bilo kojem obliku, da li to bilo kotizacija ili plaćanje dijela organizacije, natjecanja ili bilo čega, da ide preko Sportskog saveza. Do sada nismo uspjeli ostvariti i realizirati tu mogućnost, znači Sportski savez što se tiče svojih sredstava nema ništa. Evo, sami ste rekli da ste išli kod gradonačelnika i tu na taj način od prilike funkcioniramo mi i kao klubovi znamo da je sport izuzetno svaki sport na poseg i tu je vjerojatno onda puno lakše ako imamo zainteresiranost nekih sponzora, gospodarstvenika za pomaganje sporta, još uvijek je to na tim razinama. Ali evo ja sad trudim, napisao sam već jedan program i projekat prema gradonačelniku za Sportski savez koji bi na taj način mogao napraviti jednu preraspodjelu tih sredstava, pa ide po nekim kriterijima i kategorijama i sve. Evo, mi smo još to uspjeli realizirati. Evo, drago mi, ja sam to napomenuo, to je moj još uvijek plan, bit ćemo i dalje prema tom cilju, nadam se da ćemo mi ostvariti. Jer u principu tako i ovi drugi sportski savezi koji funkcioniraju u našem okruženju, bliže i dalje, oni na takav način funkcioniraju, znači imaju ta, svaki klub imaju svoje obaveze od putovanja, od organizacijama, studijaraca, delegata, pa i kritizacija prema svojim strukovnim savezima, tako da taj dio, ajmo reći, nekih obaveznih, redovnih, tekućih troškova za sve klubove, dajmo na neki način to napravimo kategorizaciju, pa ide prema Sportskog saveza. Evo, ja sam već se potrudio napravio jedan takav plan prema načelniku, na koji način bi to išlo kvalitetno odgovor prema tome.
Zahvaljujem se, da li imaš pitanja? Ja išto imam jedno pitanje. Liga Hercegovine kad je bila, onaj cura su pratile sve dvije utakmice, vi ste im obećali da ste imali bombone, međutim da ga nema i ovo do sad ništa. Cure stalno nema. Pa me zanima je to neka čupe priča bila na Ligi Hercegovine. Pa nije li Polina, ti znaš koliko smo mi smo razgovarali, pričali i da ja... Vi ste, vidite, sam slagala. Ne, sve u redu, znači trebamo vidjeti na ovom način. Ti znaš da Sportski savez nema svojih sredstava, nekad stvarajući svojim... A onda gledajte meni osobno, to ste rekli po djecom. Sa djeca non stop ide. Ako ćemo razgovarati, onda ću ja vas pustiti, ali da li ćete pa vidjeti u sve. A ne možemo da se jednostavno riješiti da nećemo tako. Znači to ćemo pokušati u skladu sa našim mogućnostima napraviti plan gdje se to može nabaviti. Mi ako mogu nam pomoći, mi ćemo tu, naravno. Hvala. Želim se u ime svog kluba, a vjerojatno i ostalih klubova, zahvaliti svim ljudima dobre volje koji poznaju važnost sporta i mislim da je bitno da sa ovog mjesta i ode poruka prema tim ljudima. Uglavnom, sport funkcionira više na marketingu, a na manje na fotori same države i društva. Isto tako želim naglasiti jedan događaj koji je po meni zaslužuje potporu zato što je bez premca originala masovan koji je dao gradu jednu prekrasnu sportsku dimenziju, a to je ovo natjecanje ulica Prkulice koje imamo, koje je jedinstven projekat, jedinstven projekat možda i na šire, i bilo bi dobro da ga u interesu promocije samog grada prepoznamo i damo potporu takvim projektima koji se više bave čuvanjem djece u samom priču, a ovi veliki klubovi, sportski klubovi se snalaze sa svojim upravama da pronađu, ali upravo prepoznavanje tih projekata koji su masovni, koji su originalni, koji brendiraju grad u ovoj sportskoj priču u kojoj se brendiramo, mislim da traže maksimalnu potporu. Znači, još jedan put želim da ovdje nas predstavite pola potpora prema javnosti, poruka prema javnosti, da se zahvaljujemo svim ljudima koji na bilo koji način da ljudi se spostičaju u pomoći. Ja, slavim se, Romeo, znači moramo poslati podali poruku tim ljudima i zahvaliti stvarcu. To je istrpno, puno je klubova, puno je zahtjeva, nema toliki broj gospodarstvenika velik da se to može raspodijeliti. Svak organizira nešto ko bilo šta, uvijek ide i kod isti ljudi produkiruju i pošarku, i nogomet, i ne znam, nijem sve ostale sportove, tako da malo treba njih razumiti, evo stvarno s ovog mjesta što je Romeo rekao, treba poslati poruku da još više ulažu, jer danas zahtjeva to, evo, i današnji način života, da je što više djece uključeno, da proba na neki način uključiti što veći broj djece kroz razne sportove. Nebitno je to danas koji će to biti sport, bitno je da nam djece kroz sport odrastaju, da nisu na ulicama i da nisu nekim drugim neprihvatljivim situacijama, da se što više opterete sportom, a naravno, evo, rekli smo da to možemo jedino uz pomoć i gospodarstvenika i svega. Mi ćemo kao sportski savez potruditi se da dobijemo malo veću potporu od institucija, jer opet kad imamo potporu institucija, to je neka malo bolja sigurnost nego ovako kad idemo od vrata do vrata. Ja se isto često osjećam neki prosjač, kad je Zoran rekao, ono, molim kuca do vrata za nešto dobro bi, tajmo reći, naše djece i naših ljudi da imamo na nekoj većoj malo razini. Sigurno slažem se, zahvaljujem svima, ali da malo, evo, Romeo spomenuo i projekat Ulica Prkulice, znam od početka, evo, uključen sam bio sam taj projekat, trebamo što više takvih projekata, trebamo to promovirati, trebamo uraditi to, kažem sad, sportski savez, u skladu sa svojim mogućnostima, stvarno će pomoći svima i nije nikada. Hvala.